Dobro jutro. Nekad nema muzičara, pa onda to ne zvuči možda idealno, ali ja vjerujem da Bog gleda naša srca, a ne našu izvedbu. Jer znamo mi da smo vidjeli puno dobrih izvedbi ljudi koji u srcu, ko zna šta imaju. A sasvim sigurno njihove životine pokazuju ono što Bog od nas očekuje. Ja vjerujem da mi nismo takvi i da ne želimo biti takvi, prema tome trudimo se u Gospodinu. Za ovo jutro, evo ja sam danas ima namjeru biti tamo kod Isus svjetlo svijeta, jer mi je bilo na srcu baš da vidim braću i taj svećani događaj za njih. I ispalo, eto, da neko treba nešto i podijeliti, pa ja sam nešto imao, pa ću danas malo o tome i pričati. Nadam se da će Gospodin dotaknuti vaša srca, da će vam govoriti. Hvala ti puno. Jer sve ovo što mi ovdje po ljudsku kažemo, sve su to riječi, i za mnogih od tih riječi ne stoji naši postupci, mi smo slabi, nesavršeni. Tako je ova tema jedna od onih na kojoj svako od nas ima prostora u svom životu za poboljšanja, prvi ja, pa onda bilo ko od nas. Učit ćemo sa stihovima iz Matejevog evanđelja, 26. poglavlje, od 69. do 75. stiha. Da li neko ima volje pročitati ili... Ako nema dobrovoljaca, ima ko će. Matej 26. poglavlje. Od 69. stiha do 75. A Petar je sjedio vani u dvorištu i pristupi mu jedna slučkinja govoreći: I ti bijaše s Isusom Galilejcem. On pred svima zanijeka: Ne znam što govoriš. Kad iziđe u predvorje, pazi ga druga i kaže nazočnima: Ovaj bijaše s Isusom Nazarečanima. On opet zanijeka sa zakletvom: Ne znam toga čovjeka. Malo zatim nazočni pristupiše Petru i rekoše: Doista, i ti si od njih. Sa govor se tvoj izdaje. On se tada stane zaklinati i preklinati: Ne znam toga čovjeka. I odmah se oglasi pjetao. I spomenu se Petra riječi koje mu Isus reče: Prije nego se pjetao oglasi, tri put ćeš me zatajiti. I iziđe se gorko zaplaka. Hvala ti. Oče nebeski, ja znam da se tvoja riječ prazna ne vraća. I zato te ujutro molim da ti dotakneš naša srca, da nam govoriš, Gospodine, i mimo onoga što riječi moje danas mogu reći. Neka bi ovo poruka bila od tebe za svakoga od nas, Gospodine. I neka ne ostane bez plodi. Hvala ti, Gospodine. Znači, prva i temeljna stvar, znamo da nas Bog poziva na iskrenost i da vrlo jasno u svojoj riječi kaže da je laž grih. Je li to sasvim jasno? Ja vjerujem da svakom od nas je. Pa ipak, svijet oko nas rado govori o maloj ili velikoj laži. Čak spominju i nekakvu bijelu laž koja navodno nije laž, jer je ona kao opravdana, jer je s nekakvim dobrim namjerama. I onda čak nekad kažu doslovno ovako: laž je ponekad nužna i ne može se izbjeći. To je ono što ovaj svijet vjeruje. To je ono što ovaj svijet živi. I to je ono što mi vidimo oko sebe svaki dan. I kad to kažu, lažu. Amen. Međutim, laž je grijeh, a Božja riječ kaže da je kazna za grijeh smrt. Čitamo to Rimljanima 6.23. I nigdje nisam vidio da Biblija spominje malu i veliku smrt, ili možda bijelu smrt. Bog je ovdje potpuno jasno. Međutim, mi u Bibliji nalazimo i primjere nekih Božjih ljudi koji su slagali. Možda će neko želite primjere upotrebiti kako bi pokušao dokazati
da se određenim okolnostima neke laži ipak dozvoljene ili opravda. To bi mnogima odgovaralo. I zasigurno bi mnoge savjesti bile rasterećene, no to srećom nije moguće. Uzmimo za primjer Petra, koji je nakon što je Isus uhvaćen 3 puta slagao. Poručuje li nam to da je, da je dopušteno lagati? Ne, naravno ne. Pokazuje li nam taj primjer kako Božji sluge imaju ili treba imati drugačiji tretman od nas, takozvanih običnih vjernika? Naravno ne. Znači li to da je Petar počinio grijeh? Da, Petar je počinio grijeh. 3 puta. Znači li to da je Petar zaslužio kaznu? Da. Da li je ta kazna smrt? Da. Govorim ja to kako je Petar trebao umrijeti samo zato što je slagao. Ne, ne govorim ja to. To je kazao Bog. Jer sjetimo se, kazna za grijeh je smrt, ne? To piše u Božjoj riječi, to ja nisam izmislio. Ali, da li je Petar kažnjen za taj svoj grijeh? Ajmo to vidi zajedno. Jer to je ono što je ključno. Kako stvari stoje, nije stvar samo jesi li pogriješio. Stvar je što se napravio s tim. Bog je vrlo jasan. Kazna za grijeh je smrt. A grijeh je svaka neposlušnost Bogu. Znači, najprije, Isus je znao što će Petar učiniti. Tako. Znao je, rekao je, unaprijed. Međutim, problem je što mu Petar nije povjerovao. E sad, da Petar nije povjerovao bilo kome drugome, to ne bi trebalo posebno isticati. Međutim, Petar nije vjerovao Isusu, što znači da u tom trenutku Petar nije vjerovao Bogu. Ovo je vrlo ozbiljan grijeh. Tim više što u Mateju 16.16 čitamo izjavu u kojoj Petar Isusu potvrđuje da nedvosmisleno zna da je Isus Mesija, Boži sin. Dakle, ovo se dešava nakon toga. Petar je znao ko je Isus. I Petar u tom trenutku nije povjerovao Isusu. Ja tebe ipak nema šans. Tako vrlo često mi reagiramo na mnoga upozorenja. Međutim, kad se našao izvrnut pogibli, Petar kao da sve to zaboravlja. I znate šta, po tome je jako sličan nama. Uistinu, ako obratimo pažnju na Petrovo ponašanje, mogli bi ponešto naučiti o nama samima. Postoji da kako mnogo razlika između Petra i nas, ali i mnoštvo sličnosti. E sad, šta je Petar to učinio? Prvo vidimo da se on propustio čvrsto uhvatiti za nepromjenjiva Božja obećanja. Baš isto onako kao što se desilo kad su učenici bili u lađici, pa zabrinuti što su zaboravili ponijeti kruh. Sjetite se toga. Malo prije toga Isus je nahranio 2000 ljudi sa 2-3 kruva i par ribica. Nakon toga oni su u čamcu i kao da su zaboravili sve što se desilo. Ajme, da, to Andrije, okej. Ali gledaj to, prije djetla će ga neko izdati. Samo malo. Evo to i pričavam. Doćemo mi do toga. Da. Hvala. Doćemo do toga. Dakle, ovo je ona priča. Nikako bi živio. Znači, ovo je ona priča kad mi u nekom momentu jednostavno zaboravimo sve što znamo. Zašto? Odgovor je zapravo krajnje jednostavno. Strah. Strah je razlog zašto puno stvari u životu zaboravimo. Ono što znamo, pa onda se oslanjamo na vlastite snage, umjesto da se oslanjamo na Boga i Božje obećanje. I to je ono što nam je zajedničko svima. Petar nije bio strašljivac, a ipak se preplašio za svoj život. I u tome nema ništa čudno. Mi bismo se isto tako, to je sigurno, jako preplašili da nam neko zaprijeti smrću. A Petar se baš to dogodilo.
Dakle, tek što Isus, koji je sin Boži, na očigled Petru uhvaćen, a već je došlo do toga da se Isusu sudi. I to ne kako, ne bilo kako. To je bio prijeki sud, sazvan sa samo jednom nakanom. Da ga se osudi i ubije. Petar sve to gleda. Isusu podmeću, preziru ga, lažno optužuju, vrijeđaju ga i svim silama žele njegovu smrt. To on i uči u pitanje. Međutim, jednom kada krene osuda za nečiji stvarni ili izmišljeni život, zločin, povijest nas uči da tada obično kreće i odmazda prema istomišljenicima osuđenika, kojima se onda može pripisati svu odgovornost u zločinu i potencijalna prijetnja koju treba neutralizirati. A onda kreće lov na vještice. Pokušajte sad zamisliti sebe u toj situaciji. Kako biste se osjećali kao Isusov blizak suradnik da prisustujete tom suđenju? Skriveni. Ne smije niko znat ko ste. Bili ste bili preplašeni? Ja bi. Najvjerojatnije bi bio naslov preplašen da me ne otkriju i da me ne osude zajedno sa Isusom. Pretpostavljam i da je vrlo moguće kako bi me strah spriječio da budem tamo gdje bi me svako mogao prepoznati kao Isusovog učenika. Evo razlike između Petra i mene. Ja bi vjerojatno ostao tamo gdje se sve desilo ili bi utekao od straha ili bi čekao da vidim šta će biti, a Petar je pošao za Isusom baš tamo u sred prijetnje i nevolje. A bi li ja slagao kao Petar? Ni malo ne sumnjam da bi napravio isto što i on. Da sačuvam svoj život. Jer to krivo? Krivo je. Ali ljudski. Možda neko od vas sad misli kako to se njemu ne bi moglo desiti. Jer on ne bi postupio kao Petar. Znate, ono, ne, ja to nikad ne bi. Tako je Petar postupio. Tako je bilo. Mislim se, ja to da naprema nema šanse. Ja ne kažem da to nije točno. Možda među nama sjedi neko ko bi stvarno imao toliko vjere i toliko odvažnosti da kao Stjepan ostane do kraja uspravan. Dakle, je li to tako ili nije, ja to ne mogu, ja to i ne trebam znati. To nije bitno. Ono što znam i što je bitno je da je Petar upravo Isusu rekao ovo. Gospodine, spreman sam s tobom ići u tamnicu i umrijeti. A Isus mu je, poznajući njegovo srce, odgovori. Još danas, prije nego što zapjeva pjetao, tri put ćeš zanijekati da me poznaš. Meni stvarno ne pada na pamet tvrditi da bi ja na bilo koji način se mogao usporediti sa Petrom. Jer da je ta čovjek koji je hodao uz Bog Isusov je u mnogo čemu bio bolji od mene. Bio jači od mene. Ja bih volio biti kao. Ja ne znam za vas, ali za mene je Petar jedan od onih divnih heroja vjereći primjer svakako valja slijediti. I upravo to što je ponekad i Petar griješio, mene danas hrabri. Hrabri me da poput njega ustrajem na putu nasljedovanja Isusovog nauka. Zašto? Ne zato što je Petar griješio. Jer Petar nije samo pogriješio i onda ustao kao da se ništa nije desilo. Ne. On se odmah, a to je ono, on se odmah ražalostio i gorko zaplakao zbog svog prijestupa. Njegovo pokajanje nije bilo samo izvansko, ono samo da me mimoiđe kazna. Njegovo je pokajanje bilo istinsko iz dubine duše. Dakle, on je oproštenje dobio trenutno. Bilo je ono što Isus rekao. Tako je ono rekao, molit ću za tebe da tvoja vjera nema lakše. On to je rekao za sve nas. Ono što rekao učenicima, onda. Ali ovaj. Taj stav srca je bitno. Znači ovako, ja ne bih htio griješiti, ali ako zgriješim,
Htio bi da se znam i da se mogu tako iskreno i bez odgode za grijeh pokajati kao Petar. Jer onaj koji odgaja pokajanje se kreće na putu iz kušnje u kušnju. Dakle, onaj koji odgađa pokajanje kreće se na putu iz kušnje u kušnju, a to je kretanje koje vrlo lako može postati pad iz grijeha u grijeh. Znači, za nas je jako bitno da budemo osjetljivi na Duha Gospodnjega kad nas presvjedoči o grijeh, da ne odgađamo to, da se pokajemo iskreno. Jer prvi grijeh koji se nadoveže na najveć počinjeni grijeh je najčešće nekakva laž s kojom nastojimo pred drugim, ali pred sobom, prikrit žalosno stanje u kojem smo se zatekli. Ajmo se sad vratiti Petru, koji je u trenutku krize zanijeka Isusa. Znači, mnogo puta ispada, kad se priča, kad se taj biblijski događaj spominje, onda ispada kao da je Petar bio nekakva kukavica. Petar nije bio kukavica, mislim da je to definitivno jasno. Međutim, gledajte, on je došao za Isusom, slijedio ga je baš tu, kako da je došao u lavlju pećinu. Došao je tamo gdje mu je doslovno svaka osoba koja se tamo nalazila bila neprijatelj. Rizik kojem se on izložio je ogroman. Ušao je svjesno u to. Snaga koju čovjek mora imati da bi tako nešto napravio, mora biti velika. To ne može napraviti slabić, to ne može napraviti. Pa ja bih se usudio reći da je jako malo ljudi koji bi imali toliko snage. I nije bez razloga Petar u Bibliji prikazan u biblijskim izvještajima kao jedan od vođa, kao jedan od najistaknutijih, ako ne i najistaknutijih. Petar i Pavao, jel? Svak na svoj način. Koliko je velik. Tako je. Da bi razumili zašto je, kad je došao trenutak izjašnjavanja, u Petru bio veći strah od želje da bude iskren i da ne slaže. Dakle, moramo uzeti u obzir dvije činjenice. Te dvije činjenice su neporecive. Prva stvar, Petar je bio sam. I možda sad imate krivu asocijaciju što znači biti sam. Pa ćemo to pojasniti. U tom trenutku ni Petar, ni drugi učenici još nisu imali vodstvo i pomoć Svetog Duha. Sve do Pentekosta oni su bili obični ljudi oslonjeni na vlastite sposobnosti i vlastitu snagu. To je istina. Znači, do Pentekosta su oni bili u tijelu, ajmo to tako reći. Radili su po svom srcu, po svojoj savjesti, trudili su se napraviti najbolje što mogu i u takvim trenucima nije čudno da je popustio, da je strah bio jači. Čak i kod tako hrabar čovjek. Kako opravdanje mi danas onda imamo da se bilo čega i bilo koga plašimo? Za razliku od njih, mi danas imamo branitelja, imamo tješitelja, imamo učitelja. To je Duh Sveti, koji tad još nije bio izliven na učenika. Mi kažemo da imamo Duha Svetoga ako smo na novo rođeni. I zaista, koji je na novo rođen, ima Duha Svetoga. Zašto bi onda jednom na novo rođenom kršćanju danas trebalo biti teško biti iskren? Očito samo zbog toga jer se nismo poput Petra potpuno predali Isusu. Nema drugog izgovora. Kaže, ljubav izgoni svaki strah. Dakle, ko ima Krista, ako je predan, treba imati tu snagu. Druga stvar koja je bitna, a to je da se Petar pokaja. Njegova je savjest opomenula da je počinio grijeh, pa on se sjeti Isusovih riječi i kako kaže riječ, iziđe te gorko zaplaka. Petar je to istina na trenutak posrnuo i počinio grijeh, no odmah se zatim pokajao. Dakle, nije ostao u grijehu i nije se pokušao opravdati. Zbog toga na pitanje da li je bio kažnjen za grijeh, ja ne mogu odgovoriti ni sa da, ni sa ne. Zašto? A zapazimo ovo. Boga nije osudio. Mi znamo da je Bog spor na sržbu i brz na praštanje. On se ne žuri sa osudom i pruža nam priliku da se odvratimo od grijeha i da dođemo k njemu.
Petar se iskreno pokajao i zato je primio Božje oproštenje. Mislim da to nije sporno, da je to vrlo jasno. Međutim, istovremeno uvjeren sam da je bol koji je Petar u svom srcu osjetio kad je spoznao šta je učinio, bila neizdrživa. I to je jako bitna stvar. Nema iskrenog pokajanja bez cijene koju moraš platiti. Petar je, nije čeka 6 mjeseci da se pokaje. I nije kao Juda, na kraju otišao i rekao, sad bi se ja izvuka. Dakle, da se vratimo, da ne bi ja duljio sad puno, ta bol koju on osjetio nije bila Božja kazna. Ali sigurno bila cijena ili dio cijene koju je morao platiti kao posljedicu svog grijeha, neiskrenosti. Ja ne mogu znati, ali duboko vjerujem da je Petar nakon tog iskustva sa mnogo više pažnje i mudrosti pristupao svemu što je od tada pa nadalje izlazilo iz njegovih usta. I da smo ga kakvim čudom mogli tad upitati, vjerujem da bi nam kazao kako uvijek moramo biti iskreni i govoriti istinu po svaku cijenu. Na koncu to ne bi bilo ništa novo, jer nam je Bog to već jasno kazao. Zato, kad govorimo o iskrenosti, sjetimo se da biti iskren znači uvijek reći istinu i nikad ne izreći laž. Biti iskren znači reći istinu bez obzira na cijenu. Biti iskren znači ne kalkulirati o posljedicama iskrenosti. Biti iskren znači pouzdati se da će se Bog pobrinuti i za posljedice, ma kakve god to ne bilo. Biti iskren znači biti poslušan Bogu. A također, biti iskren ne znači prešutiti ili zaobići istinu. Biti iskren ne znači odreći se mudrosti, pa lajati svoje sudi. Biti iskren ne znači da trebamo biti netaktični. Ili biti iskren ne znači da trebamo biti grubi. Kao kršćani mi smo pozvani biti sol i svjetlo svijetu. A to znači da u tom svijetu moramo svjedočiti sve vrline i kreposti koje u naš život dolaze od Boga i po Bogu. A svijetu nisu svojstvene ili ih se tamo rijetko nalazi. Probajte danas u svijetu naći ljude koji govore istinu. Ima ih. Malo. Jako. I neko ko govori istinu, koji je iskren, koji živi kreposno, koji se kloni greha, sigurno u ovom svijetu svjetli. Vidljiv je. Čudan je. Drugčiji. I to natjera ljude da se pitaju šta je s tim čovjekom, zašto on takav, kako može biti. Dakle, jedna od najvećih kreposti koje imamo i koje moramo pokazivati je iskrenost. Svijetu je to nepomljivo, ali nama koji sebe nazivamo svetim svećenstvom i upućenima Božijim, iskrenost bi uz ljubav trebala biti temeljno obilježje. I ne samo to u odnosu prema ljudima iz svijeta, nego ponajprije među nama samim. Na koncu, kako bi mi sami okarakterizirali brata ili sestru koja nam laže ili zaobilazi istinu? Odgovorite sami za sebe na ovo pitanje, nemojte to raditi na glas. Sjetite se da je najvidljivije obilježje kršćana ljubav, pa dopustite sebi da o tome razmišljate u duhu ljubav, a ne osud. Jer možda biste i vi u nekoj za vas škakljivoj situaciji pogriješili, pa izlekli neku laž. A velika je razlika između čovjeka otrovenog srca, koji lažima i spletkama zameće svađu i između trenutka slabosti koji se svakom od nas u nekom trenutku može dogoditi. Ne bi smio, ali može. Hajde, digne ruku ko nikad ne laže, ko nikad nije slagao za onih, recimo, 3 godine. Koliko god mislim za sebe da ne lažem i da govorim iskreno, ali da li bi mi se dokazalo? Ne stojim. Nije ja čist pred vama pa da vam pričam na ovo kao vid njega on savršen. Nisam. Volio bi da jesam, ali nisam. Zato ne subličujemo se ovom svijetu, kao kaže Biblija, nego ustrajno nastavimo postati sličniji Kristu. Za kraj, podijelio bih s vama jednu misao njemačkog književnika Erich Maria Remarka. Ja se potpuno ne slažem s njim, ali
Jako je zanimljivo što je rekao. Kažu, od laži niko nije umro. To je istina. Ali umire duša, prijateljstvo, povjerenje i čovječnost. Tako on to rekao. Da se razumimo, ja se ne slažem da od laži niko nije umro. Baš naprotiv, laž je grijeh kad začne rađa smrt. Dakle, laž donosi smrt. Ali ovo je bitno. Slaži umire duše, prijateljstvo, povjerenje i čovječnost. Mislim da je to dosta vrijedno da o tome razmislim. I ja bih ovdje se zaustavio. Neka svako od nas razmisli o ovome i neka bi nas možda to bio jedan korak, jedno ohrabrenje da pokušamo živjeti iskrenije, poštenije, bliže Bogu. Jer ako je Duh Gospodnji stvarno u meni, onda kad je u meni, onda će biti u meni ljubav. Onda neće biti potrebe da se ni laže. Ali ako živim polovičan kršćanski život, ako sam svet nedjeljom, a ostatak tjedna živim kao svijet, onda, braća draga, onda ja nisam to što pričam da jesam. Onda sam ili na putu propasti ili sam već straga. Ja želim milost Gospodina našeg Isusa Hrista i eto, hvala Bogu.